Gdje god se zaustavi novotravnički Romi kako bi odmorili ili možda privremeno sagradili sebi konačište, budu protjerani. Najčešće ih tjeraju privatna lica, ali i policija. Otišao sam u Ubarama, iza crkve kad sam selio, gonili su me mještani od toga. I ja od toga došao u Nadijovcima, ondje onom polju, preko mosta i tu da me gonili. Danas sam bio prema Kiseljaku. Prema Kiseljaku otišli, gonili su me i danas. Kaže, gledaju naše ove dokumente, Novi Travnik, oni me goni za Novi Travnik. Prije godinu i pol dana načelnik općine Novi Travnik obećao je Romima kuće, ali u mjestu Stojkovići gdje su živjeli 27 godina na općinskoj zemlji u blizini spomenika palim partizanima. Na ovom mjestu naši Romi nikad neće imati kuću. Na drugom mjestu ćemo im napraviti zaista kuće i dvorište i tako dalje. I već ima prijatelja i strani donatora koji jedva čekaju da im pomognu. A evo ja sam spreman da im pomognem. Isto obećanje dao im je tada i predsjednik vijeća Roma BiH Fehim Osmanović iz Viteza. Međutim, tri porodice Sulejmanovića sa 16 članova, među kojima je najviše djeci, danas žive pod vedrim nebom. U avutima kupamo i malo operemo i ručaju, večeru pravimo sve u avuto, spavaju u kolima, sve. Evo već prehladili su se djeca. Danas nas je policija uhvatila, gleda lične karte, kaže vi obdale ne morete, idete Novi Travnik. Ako nemaju oni, na primjer, zemljicu nešto, nek mi daju, oni imaju udodni makufone, kućice jeftine za 12.000 maraka. Sulejmanovići su se razišli na tri strane u kantonu Središnja Bosna. Gdje su tolike nevladine udruge koje brinu o zaštiti ljudskih prava, pravima djeci, nacionalnih manjina ili pak državna ministarstva čiji su djelatnici odlično plaćeni da pomažu ljude poput ovih Roma?